Kada je pravo vrijeme da se vadi krompir i kako ga najbolje sačuvati? Odgovore na ova pitanja i usput još poneku korisnu informaciju saznaćete odmah u nastavku videa. Dobrodošli na kanal Okusi prirode. Ako ste novi možete se i preplatiti, siguran sam da ćete naći još korisnog sadržaja. Vrijeme vađenja krompira najviše diktiraju vremenski uslovi i sorte pod uslovom ako je sve u redu i ako nije došlo do bolesti. Rane sorte obično sazrijevaju 2 do 3 mjeseca od sadnje, dok neke kasne sorte mogu preći i 3 mjeseca i one se obično uzgajaju u nešto hladnijim područjima. Onog momenta kad krompir procvjeta, tada se počinju formirati gomolji. Opadanjem cvata otprilike završava rast nazemnog dijela biljke i tada se snaga počinje preusmjeravati u podzemni dio, odnosno rast gomolja krompira. Od te faze, otkopavanjem oko stabljike, već možete naći 1 ili 2 sitne krtole. Prirodnim žućenjem lista, znači ako nije došlo do pojave plamenjače, što je čest slučaj, i polijeganjem nadzemnog dijela, već dolazimo u fazu kada možemo vaditi mladi krompir koji se može koristiti za jelo. Ali s njim nemojte puno čekati, upotrijebite ga što prije jer ima tanku koru i ne može dugo stajati. Čuvajte ga najviše 7 dana i to na hladnom mjestu, najbolje u podrumu. Sad, što se tiče onog krompira koji čuvate za zimu, tu treba još sačekati. On se ne vadi dok god biljka ne počne da se suši. Kada vidite da je lišće manje više potpuno požutilo i stabljika uvenula, odnosno da je nadzemni dio u potpunosti završio svoj posao i da se sva snaga biljke već neko vrijeme prebacila u podzemni dio, odnosno u gomolje, tada ga možete prestati zalijevati i pustiti još malo da sazrije kako bi kora bila tvrđa. Negdje otprilike 2 sedmice nakon što se osušio gornji dio je pravo vrijeme za vađenje. Ako kojim slučajem niste sigurni je li vrijeme za vađenje, postoji jednostavan način da provjerite. Dovoljno je da uzmete jedan krompir i protrljate koru prstom, ako se kora više ne guli lako, to je otprilike pravo vrijeme. Najbolje je da se vadi po suhom vremenu i ranije ujutro ili eventualno kasnije popodne. Valja napomenuti da kad se izvadi, krompir ne ostavljajte da se sunča. Sunce ga može pozeleniti i tad postaje gorak, a može biti i štetan. Nije ga loše ostaviti nekoliko dana negdje u hlad gdje ima strujanja zraka. U tom periodu mu se stvrdne kora i ako je gdje slučajno oštećen, to se zaliječi. Poslije toga spreman je za skladištenje. Najbolja opcija za skladištenje krompira kod kuće su starinski trapovi koji su u današnje vrijeme jako rijedak slučaj, ali valja ga spomenuti. Ako nemate tu mogućnost, dobar je i podrum. Samo da je hladan i da temperatura ne varira mnogo. Idealno je negdje od 4 do 7 pa i do 10 stepeni, ali da nije vlažno jer tada zna da se pojavi trulež. Krompir je najbolje pakovati i složiti u drvene gajbe ili mrežaste vreće kako bi imao dovoljno zraka. Prilikom pakovanja, naravno, odvojiti svaki oštećeni jer od tog jednog za kratko vrijeme imat ćete pola gajbe trulog. Ono što još možete uraditi je odvojiti sitni i krupni krompir, gdje sitni možete koristiti odmah, a onaj krupni ostaviti za zimu jer on ima više vode u sebi i može duže trajati. Ako imate nekih pitanja, slobodno ostavite komentar. Za ovaj video toliko, do sljedećeg, lijep pozdrav!